ja sam Karlo Ressler. U ovu kampanju ulazimo sa ponosom i zahvalnošću za sve što su ranije generacije učinile za Hrvatsku. Temeljem naših jasnih vrijednosti, danas moramo Hrvatsku pripremati za nove izazove. U svakom dijelu zemlje, ali i u Europskom parlamentu. Zbog toga želim zajedno s vama graditi Hrvatsku za generacije.